Pozdrav! Eto nas ponovno s vama. Ovog popodneva na meniju je ova kamena ljepotica u središnjoj Istri. U prizemlju kuće nalazi se dnevni boravak, blagavaonica sa kuhinjom, praonica, soba za biljar i wellness zona, te jedna spavaća soba sa kupaonicom. Sada idemo na prvi kat gdje se nalaze još 4 spavaće sobe sa vlastitim kupaonicama. Imanje se sastoji od niza kamenih kuća koji pored rustikalno uređenog interijera gostima pruža teretanu, wellness oazu, bazen i igraonicu. Sama kuća se prostire na 300 četvornih metara, datira još iz 18. stoljeća, temeljito je renovirana između 2004. i 2006. godine, te je sada posve opremljena za iznajmljivanje. Idemo vidjeti što se nalazi u stražnjem vrtu. Tradicionalno uređeno seosko imanje, koje se nalazi na zemljištu veličine otprilike 1300 četvornih metara, nudi pregršt aktivnosti te je puno zelenila, što djeluje posebno očaravajuće tokom proljeća i ljeta. Pokraj ljetne kuhinje nalazi se wellness zona sa dodatnom spavaćom sobom. Eksterijer imanja obogaćen je bazenom od 50 kvadrata, dječjim bazenom od 5 kvadrata, sunčalištem sa ležaljkama, ljetnom kuhinjom, parkiralištem i dječjim igralištem, što čine ovu vilu idealnim mjestom za skladan obiteljski život ili za one poduzetničkog duha koji se žele upustiti u posao s iznajmljivanjem. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro.